Pa evo, jedan primjer ću vam iznijeti, koji se ne tiče novinarske profesije, kada govorimo o ovom spornom dijelu curenja podataka iz istrage. Zamislite jednu situaciju koju u stvari nije toliko teško zamisliti jer se prečesto događa, gdje je žena žrtva nasilja i ona uoči da se u tom kaznenom postupku događaju stvari koje nisu u redu. Policija je stala na stranu supruga, bivšeg supruga, partnera, muškarca. Postupak se nakon toga pred državnim odvjetništvom ili sudom ne vodi na način koji je primjeren, koji je zakonit. I ta žena nakon toga odluči o tome javno progovoriti. Nakon što je bila žrtva nasilja, smogne hrabrosti, pokazati da se nad njom nasilje događa još jednom. Ovaj put pred državnim institucijama. I iznese nešto od toga. Ako ovaj kazneni zakon bude usvojen na način kao što to HDZ predlaže, onda ta žena može postati žrtva još jednog kaznenog progona, jer je iznijela van nešto što je nejavno, nešto što je tajno. I tu vam samo hoću pokazati paradoks koliko je ovo zakonsko rješenje loše. A mislim da smo svi svjedoci da je takvih situacija gdje je policija, pa i druge institucije stala na stranu muškarca, kroz prošlost u Hrvatskoj, a i šire, bilo previše. Toga danas definitivno ima manje nego prije 5, 10, 15 ili 20 godina, ali to još uvijek postoji. I to nije samo situacija sa ženama, žrtvama nasilja, nego i sa ostalima koji bi htjeli progovoriti o nečemu što se možda u kaznenom postupku događa, a nije primjereno. Oni bi po ovome mogli biti žrtve kaznenog progona sa zapriječenom kaznom do 3 godine zatvora. I povezati te dvije stvari na ovakav način je neprimjereno. I sada oni gore dovikuju, dobacuju iz svojih klupa da kako mi to tražimo da se ove dvije stvari razdvoje. Prije 4 mjeseca smo u Saboru raspravljali o izmjenama kaznenog zakona po hitnom postupku. Bilo je to potrebno zbog usklađivanja sa pravom Europske unije. Što tada nisu ubacili u to curenje informacija? Jer nisu htjeli. Jer na ovaj način u stvari ucjenjuju sve nas sa nečime što je dobro, pozitivno i ide u pravom smjeru. I to na najpodliji način povezuju. I to je u stvari slika, a mi ovaj zakon u ovom obliku, kako je danas predložen u Hrvatskom saboru, ne možemo podržati. Mi ćemo predložiti poseban zaključak, već u prvom čitanju, da se vladu obveže da za drugo čitanje ovog dijela ne bude. Kako će se vladajući prema tome postaviti, mogu samo pretpostavljati, iako sa visokim stupnjem vjerojatnosti. A onda drugo čitanje vidjet ćemo. I novinari su bili u onom prvom nacrtu, pa se od toga odustalo. Pod pritiskom javnosti, a ne bi me iznenadilo niti da su kolege do kojih je Plenkoviću izuzetno stalo, oni u Europskoj uniji, ga priupitali što to za Boga miloga radi. E pa kao što je bilo pritisaka opravdanih i onih koji su potrebni da bi se u demokratskom društvu nešto napravilo između savjetovanja sa zainteresiranom javnošću i prvog čitanja, tako vjerujem da ćemo svi zajedno to napraviti i do drugog. I zato, prije nego što me pitate kako ću glasati o konačnom prijedlogu zakona, odmah ću vam i odgovoriti, ovisno o tome što u njemu bude. Ali sada, u ovom obliku, kako je to pred nama prikazano u prvom čitanju, mi ovo ne možemo podržati. Da, ako oni to ne promijene, kako vi kažete, ja mislim da će puna kampanja i svaka prilika, Andrej Plenković neće propustiti da kaže oni nisu htjeli glasati za femicid. Oni su ti koji nisu htjeli zaštititi žene. To očekujete. To je naprosto njegov način rada. Laž, magla, sjena, vlaga u kojoj ne niče ništa drugo osim plijesna. I to je Hrvatska kakvu Plenković pokušava stvoriti. Hrvatska u kojoj je počelo time da su po nalogu nekih lokalnih moćnika policajci upadali u redakcije vezano uz privatne tužbe dužnosnika. Hrvatska u kojoj se neki mediji podmićuju, pa se onda taj novac poslije toga izvlači. Hrvatska u kojoj nas još uvijek čeka rasprava i o zakonu o medijima. O zakonu o medijima. I to je na dnevnom redu. I tu je priča gdje bi se novinare trebalo natjerati da moraju otkrivati svoje izvore.
Dakle, ako pogledamo kroz povijest zadnjih 100 godina, brojne afere, ne samo u Hrvatskoj, nego i drugdje, koje su dovodile do velikih potresa u nekim društvima. Ajmo reći samo Watergate u Sjedinjenim Državama, koji je doveo do toga da predsjednik SAD-a mora otići u Hrvatskoj da prođu svi Plenkovićevi zakoni, naprosto ne bi bilo moguće. Jer se priču o aferi Watergate u Hrvatskoj, ako prođe KZ i zakon o medijima, niko ne bi usudio objaviti. Jer bi mu prijetile ogromne sankcije. E to je realnost u kojoj nas se pokušava dovesti. I frajer je vidio kako to Vučić radi, vjerojatno su se jučer malo i konzultirali, vidio sam da su ugodno pročaskali, ne sumnjam da je i ovo bila tema razgovora, da ga priupita šta si ti to napravio da malo pritegneš medije u Srbiji, sviđa mi se. Dakle, to je realnost koju mi danas u Hrvatskoj još uvijek možemo izbjeći i spriječiti. A mi ćemo na tome raditi. Znači, možete pravno objasniti čisto, znači, bilo kojeg novinara koji će zanimati nešto iz sudske istrage, kako on ne može biti poticatelj, pomagač? Pa ne mogu. Ne mogu vam objasniti. Ne mogu vam objasniti. Dakle, to što ste vi sada rekli je jedan problem. Vi, i ako potičete nekog na kazneno djelo, možete biti sudionik tog kaznenog djela. A ja doista ne znam kako će vama neki službenik sada na sudu, čak i tamo gdje je to opravdano i gdje je to dopušteno, ako ovo prođe, se usuditi pokazati spis. Pa mi ćemo doći u situaciju da ništa ne može funkcionirati, ne samo vama, nego i drugim ljudima koji imaju legitimni pravni interes izvršiti uvid u spis. Ne može. Ne može. Vraćat ćemo se u onu tajnost postupaka o kakvoj je pisao Kafka prije 100 godina. Jozef K. To je budućnost koju Plenković želi Hrvatskoj. Ono što je bila prošlost, što smo morali čitati iz lektire, nekima je bila muka, drugima zadovoljstvo pročitati taj roman, postat će Hrvatska stvarnost ako ovaj zakon u ovom obliku prođe. I ti ćeš se pitat nakon nekoliko godina zbog čega se protiv tebe vodi postupak dok te neko na kraju ne prikolje.